Veliko Vukovje je mirno i slikovito naselje u sastavu grada Garešnica, smješteno u Bjelovarsko-bilogorskoj županiji, u prostoru bogate prirode i tradicije moslavačkog kraja. Ovo naselje predstavlja primjer tipične moslavačke seoske zajednice u kojoj se isprepliću povijest, zajedništvo i ljubav prema rodnom kraju. Veliko Vukovje nalazi se na području blago-valovitog krajolika, na nadmorskoj visini oko 130 metara, okruženo šumama, poljima i manjim naseljima koja zajedno čine prirodnu i društvenu cjelinu garešničkog područja. Takav položaj pruža stanovnicima mirno i zdravo životno okruženje, u kojem su priroda i čovjek u dugotrajnoj ravnoteži. Veliko Vukovje nije samo prostor stanovanja nego i mjesto društvenog i kulturnog života. Život u Velikom Vukovju obilježava i snažna povezanost s tradicijom. Generacije stanovnika kroz povijest su razvijale poljoprivredu, njegovali običaje i prenosili vrijednosti marljivosti, poštenja i gostoljubivosti. Ta baština vidljiva je i danas u svakodnevnom životu, u obiteljskim gospodarstvima, lokalnim okupljanjima i čuvanju identiteta mjesta. Danas Veliko Vukovje predstavlja spoj tradicije i suvremenog života. Iako malo po broju stanovnika, ono ima važnu ulogu u mozaiku naselja garešničkog kraja. Mirna atmosfera, prirodna ljepota i snažan osjećaj zajedništva čine ovo naselje ugodnim mjestom za život te vrijednim dijelom kulturnog i društvenog prostora Moslavine. Malo Vukovje malo je, ali vrijedno naselje u sastavu Garešnice, smješteno u pitomom krajoliku Moslavine. Okruženo poljima, šumama i susjednim naseljima, ovo mjesto predstavlja primjer tradicionalne seoske zajednice u kojoj se priroda, povijest i život ljudi međusobno nadopunjuju. Malo Vukovje smješteno je uz prometnicu koja povezuje Garešnicu s okolnim naseljima, što mu daje dobru povezanost s gradskim središtem i drugim dijelovima moslavačkog kraja. Blizina većih mjesta omogućuje stanovnicima pristup potrebnim sadržajima, dok istodobno uživaju u miru i prirodnom okruženju karakterističnom za selo. Stanovnici Malog Vukovja kroz povijest su se uglavnom bavili poljoprivredom i radom na zemlji, što je ostavilo snažan trag u identitetu mjesta. Marljivost, povezanost s prirodom i očuvanje tradicije i danas su vrijednosti koje obilježavaju život u ovom naselju. Obiteljska prezimena i dugogodišnje obiteljske loze svjedoče o kontinuitetu života i pripadnosti ovome kraju. Danas Malo Vukovje predstavlja mirno i ugodno mjesto za život, gdje se tradicija susreće sa suvremenim načinom života. Iako skromno po veličini, ovo naselje čini važan dio mozaika sela i naselja garešničkog kraja, čuvajući duh moslavačke ravnice i bogatu lokalnu baštinu.